Josip, ti dođi. A tu dođi, snimaj. Da nećemo ništa da radimo. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, danas smo došli ispred sjedišta Srpskog narodnog vijeća pitati Milorada Pupovca gdje je dr. Ivan Šreter. Ne znam što se dogodilo, snimali smo prilog kada sam ja održao govor i moj zamjenik stranke Nikola Lukić, te snimke nema. I kada smo došli ispred sjedišta i htjeli otići direktno Miloradu Pupovcu, ali nas policija nije pustila gore. Imamo samo nekoliko sekundi i to je to, pa iz tog razloga se snima ovaj video. Da ponovim ono što sam rekao danas ispred sjedišta Milorada Pupovca. Znači, došli smo i tražili smo da nam Pupovac odgovori gdje je dr. Ivan Šreter. Doktora Ivana Šretera zaustavili su i uhitili u Kukunjevcu. To mi je jako dobro selo poznato, jer je to moje ratište. 18.8.1991. godine četnici, znači pobunjenici, koji su željeli neku svoju državu unutar Hrvatske. De Goricija je napisao u svojoj knjizi da je k njemu došao Milorad Pupovac i tražio da se oslobode dr. Špiro Kostić iz Siska. On je bio ministar nepostojeće te države, zdravstva Republike Srpske Krajine, i dr. Branko Krivokuće. A za to će Milorad Pupovac dovesti i osloboditi doktora Ivana Šretera. U svojoj knjizi De Goricija piše da je on bio iznenađen i da nije znao kako Pupovac može doći do tih četnika, tih veliko Srba, bez problema. I Pupovac je otišao tamo i nije izvršio svoju obvezu i nije doveo živoga doktora Ivana Šretera, ali zato su naši pustili, znači oba dva doktora koje je tražio Milorad Pupovac. Četnici su njega doveli u logor Bučije ili Kusonje, ne zna se, ali se zna da su ga prebijali, tukli i na kraju likvidirali. Samo se zna da je zadnji put viđen živ 29. kolovoza 1991. godine, znači sutra je točno, evo, 29. kolovoz 2021. godine. Znači, evo, točno 30 godina. Otkako, ne zna se gdje je završio, gdje je njegov grob. Kada je Milorad Pupovac došao i vratio se iz Pakraca, rekao je dekoriciji: ti si obavio posao, a ja za sada nisam. Pita dekoricija zašto,
a kupovac odgovara, ne daju ga jer im treba kao liječnik. Znaš kako je, oni nemaju doktora. Čim dobiju doktora, puštaju šretera. Nakon nekoliko dana, Degoricija dozne od Umbrofora da je šreter mrtav i likvidiran. Znači, Pupovac je za to znao i Pupovac je lagao ministru Degoriciji. Pupovac zna koga je ubio, koga je zatočio, koga je tukao i on zna, jer on je otišao na onu stranu i razgovarao i trebao dovesti doktora Šretera. On štiti ubojice, ne želi reći gdje je njegov grob, štiti neku veću i jaču osobu, a zapovjednik onog kraja je bio Veljko Đakula. Znači, možda štiti Veljko Đakula. Veljka Đakula. Ovom prilikom pozivamo Pupovca da javno kaže gdje je njegov grob i da javno kaže koga je zatočio, koga je tukao i koga je ubio. Državno odvjetništvo ne reagira. Državno odvjetništvo ga do današnjeg dana nije ispitalo, a on danas, evo, vlada Hrvatskom. Ne vlada Hrvatskom Pupovac, Plenković, nego Pupovac. I to je žalosno, da oni koji su bili protiv Hrvatske danas vladaju Hrvatskom. Da stranka ratnog zločinca Gorana Hadžića danas koalira sa HDZ-om. I to je žalosno. Žalosno je da se oni koji su palili, ubijali, klali, nagrađuju danas u Hrvatskoj, oni su zaštićeni, a oni koji su branili Hrvatsku, koji su stvarali Hrvatsku, mi smo progonjeni. Javno sam postavio pitanje Miloradu Pupovcu, da mi neka kaže da li je vlasnik 27 benzinskih postaja u Hrvatskoj pod nazivom Adria Oil, a postavit ćemo mu uskoro i pitanje da li je vlasnik 300 šlepera firme iz Rijeke sa zajedno sa Anastazijem Mandarićem, pa da li je vlasnik Luke Brod u Slavonskom Brodu i tako dalje i tako dalje. Poručujemo Miloradu da onaj ko štiti ubojstvo, štiti ubojice i sam je ubojica. I on snosi odgovornost iz tog razloga i to je kaznena odgovornost. I Hrvatska država, da je pravna država, oni bi pokrenuli postupak protiv Milorada Pupovca da se otkrije tko je ubio i gdje je naš doktor Ivan Šreter. Žalosno je da je stranka HDZ, koja je pripadao od samog početka, i doktor Ivan Šreter, danas u koaliciji sa njegovim ubojicama. Hrvatske narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, prvašice i prvaši, Hrvatska nije slobodna. Moramo osloboditi Hrvatsku. Mi smo pobjedili u ratu, ali rat smo izgubili u miru. Oni koji su bili protiv Hrvatske, oni danas vladaju Hrvatskom zajedno s onima koji su pobjegli kad je trebalo braniti Hrvatsku u Bruxelles, u Ameriku, u München,
To su oni bojovnici Minhen Bojna. Znači, još jedanput pozivamo Milorada Pupovca da javno kaže gdje je grob doktora Ivana Šretera i tko je, koga je ubio. Milorade, znamo da ti to znaš, ali ti moraš reći istinu. A 30 godina šutiš, 30 godina znaš pravu istinu i zar te ne peče savjest? A izgleda da te ne peče savjest. Jer ti mržiš Hrvatsku, državu u kojoj živiš. I sam si rekao da je Srbima u Hrvatskoj glavni grad Beograd. Hrvatice, Hrvati, hrvatski narode, ako na sljedećim izborima zaokružite HDZ, u stvari zaokružili ste Milorada Pupovca. Pa pamet u glavu. Bez borbe nema slobode, a borba je na izborima. Na izborima se dobiva rat ili gubi rat. Ili ćemo stvoriti Hrvatsku sa ljudima koji su stvarali Hrvatsku državu, ili ćemo imati Hrvatsku sa onim ljudima koji su bili protiv Hrvatske i koji su pobjegli iz Hrvatske i bili ratni dezerteri. Bog i Hrvati, za dom spremni.